Sam Oliver, ja sam iz Novi Zelandi, živim u Londonu, ovdje i Hrvat sam i nemam kartu, ba veliki sam navijač za Real Madrid i Modrić, naravno. Evo, tu smo te primijetili ovoj gomili da imaš dres Modrića, ne jedini. Reci mi malo o tom igraču, evo, šta misliš o njemu? Pa, ne mogu reći kako je on čovjek. Čovjek, igrač, sve ima. To. I idemo sad na Euro i to ćemo, vidit ćemo kako idemo. Reci mi, što očekuješ od reprezentacije Hrvatske na Euro? Pa, možemo činiti što god hoćemo. Pa, ne znam, teško će biti, pa imamo mi to snage što možemo. I još jednu prognozu za večeras, molim te. Madrid 3-0. Modrić za jednu.